Za one koji vole originalan omjer, tu je Nescafe 3 u 1 Classic. A koji Nescafe 3 u 1 tebe pokreće, potraži ga i uleti u nagradnu igru. Kupi bilo kojih 5 Nescafe prutića i svakog tjedna osvoji vrhunski tablet iPad 2. A u finalnom izlačenju odvezi fenomenalnu bubu. Pijem Nescafe 3 u 1 i u novu bubu sjedam.